i koji će im, kaže se, jetlu alejhim ajatik, koji će im učiti jetlu, tilavet, učiti ajet. Učiti. Ovdje se ne misli učiti ajete, sjesti i lijepo učiti po teđvidu. I napraviti natjecanje u učenju Kur'ana i da se tu sve završi. Jer redu, nismo, teđvid se mora učiti. I da se ljudi motivišu na učenje Kur'ana, odlično, može biti bolje. Ali to nije sve. Važnije od tog lijepog učenja Kur'ana sa tertilom je razumijevanje i svatanje Kur'ana i rad po Kur'anu. To je važnije. Iako je važno jedno i drugo. Pa se ovdje ne misli na tilavet, puko učenje i izgovaranje lijepo, nego misli se na učenje i izgovaranje lijepo i svatanje i razumijevanje i primjeri toga. U protivnom kazao da je poslanik došao samo da ljude pouči, jel tako, naučite kako se lijepo uči ovaj Kur'an i to je dovoljno, ništa više toga. Ne, ne. Tilavet je puno šire od onoga što je poznato kod nas u nekakvom užem smislu. Lijepo učenje Kur'ana, to je pohvalno, lijepo. Kur'an je lijek za ljudska srca, ali se ne smije tu zaustaviti. Mora, znači, pa danas ima puno, puno se govori o Kur'anu u tom smislu, a manje se govori u smislu razumijevanja i shvatanja i razmišljanja o Kur'anu, što nije ništa, kažemo, manje bitno od prethodnog.